Višnjeva torta, višnje i piškote sastojci potrebno je: 600 g višanja očišćenih, dva manja pakovanja piškota, 3 kašike gustina, 5 kašika šećera, 1 kašika šećera u prahu, 200 g bele čokolade, 500 ml slatke pavlake za šlag, 200-250 ml soka od višanja, za ukrašavanje torte: 100 g šlaga, 180 ml mleka priprema višnje i šećer staviti u šerpu i kuvati. Kad provri, kuvati još 3 minuta. Pomešati gustin sa kašikom dve vode, dobro izmešati da ne ostanu grudvice. Usuti u višnje i mešati da se zgusne. Ostaviti da se ohladi. Slatku pavlaku za šlag umutiti sa šećerom u prahu. Dodati istopljenu i prohlađenu belu čokoladu i izmiksati kalup sa pravougaonim dnom, 10x30 cm, obložiti providnom folijom i poredjati red piškota, 3x3, 9 komada, utopljenih u sok od višanja. Preko pikota rasporediti polovinu belog fila pa polovinu fila od višanja. Još jednom red piškota utopljenih u sok od višanja pa preostali beli fil, preostali fil od višanja i još jedan red piškota. Staviti u frižajder da se ohladi i stegne. Skinuti obruč. Umutiti šlag sa mlekom i ukrasiti tortu. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.